Karizma, tajanstven i često pogrešno shvaćen pojam. U kršćanstvu ga se opisuje kao dar Duha Svetoga, a ima zaista dugu povijest. Karizma se manifestira na različite načine, od nadnaravnog osjećaja vjere pa sve do različitih darova, poput darova jezika, spoznaje ili čudesa. Nekada davno karizmatici su bili uglavnom ljudi crkve, no kako su svrtnjom kotače povijesti neke spone olabavile, počeli su nastajati različiti karizmatski pokreti, poput karizmatske obnove, koja se nalazi u krilu crkve, ali pomalo i izvan nje. Kad su nastali? Kojim je cilj i koje je mjesto karizmatske obnove danas? Kako se uopće manifestira karizma? Neki odgovori nas čekaju spremni, ali neke morate potražiti sami. Tako je to uvijek kad se susretnete s onim velikim onostranim. A tako je to često i ovdje, na rubu znanosti. Večer. Kristina Bušić, članica karizmatske obnove, a stiže nam iz izdavačke kuće Snaga za život. Dražen Bušić je novinar, znamo ga i kao autor filma Mistične pojave u kršćanstvu, a također je i član karizmatske obnove. Dobro večer. I prava je osoba da nam odgovorite što to zapravo karizma jest, s obzirom da je u suvremenom svijetu pripisujemo svakoga značenja i tko je uopće karizmatik? Moram na početku reći da je uvod sjajan. Mislim da ćemo imati što ljudima za objasniti i pojasniti. Pa prije svega treba reći da je karizma dar Duha Svetoga, a da služi samo za jednu jedinu stvar, a to je izgradnja crkve. Kad kažem izgradnja crkve, onda ne mislim na crkvenu građevinu, nego mislim na tijelo Kristovo, a to je crkva. Dakle, karizmatik bi bila ona osoba koja prije svega poznaje Duha Svetoga, koja je otvorena za djelovanje i za vodstvo Duha Svetoga. Dakle, to je bila osoba koja poznaje kako Duh Sveti radi, kako se možemo otvoriti Duhu Svetom, kako možemo postati njegovi suradnici. To bi dakle bila karizmatska osoba ili karizmatik. Kao što je bilo rečeno u uvodu, počeli smo pripisivati različitim osobama koji su izvan crkve da su karizmatici. Bilo bi dobro vidjeti da li to zaista tako, obzirom da grčka riječ karizma doslovno znači dar, milosni dar Duha Svetoga. A mi pripisujemo tu odliku, to obilježje i nekim osobama koje zaista nemaju nikakvu vezu sa Duhom Svetim, kao što su talentirani političari, talentirani glazbenici. Dakle, moramo odvojiti što znači nekakav prirodni dar, a što bi bila karizma, odnosno što bi bio nadnaravni zahvat Duha Svetoga u život neke osobe. Možete li reći nekakve slavne karizmatike iz prošlosti, povijesti, što su radili, kad su živjeli? Pa, obzirom da sam katolik, onda ću se prije svega zadržati na iskustvu katoličke crkve. Kroz povijest katoličke crkve znamo da je proglašeno nekih 20 i nešto tisuća osoba blaženima ili svetima. Za mnoge od njih postoje pisana svjedočanstva da su bili, osim što su bili kreposna života, da su bili i karizmatici, tako da za mnoge od njih se zna da su imali neke od karizme o kojima ćemo mi u ovoj emisiji govoriti. Uh-huh. Rekli ste da kao katolik spomenut ćete karizmatike iz povijesti katoličke crkve. Postoje li karizmatski pokreti u drugim vjerama ili nekak pod nekim drugim imenom ili pod tim? Možemo govoriti dakako o karizmaticima izvan katoličke crkve. Dakle, oni koji su kršćani, za njih možemo reći da su neki od njih i karizmatici. Međutim, dobro je pitanje da li možemo govoriti o karizmaticima u drugim vjerama. Obzirom da druge vjere, neću sad nikoga posebno isticati, ali ne poznaju osobu Duha Svetoga i ne poznaju kako Duh Sveti djeluje, pa prema tome onda ne mogu biti niti otvoreni za Duha Svetoga i ono što on može dati. Uh-huh. Što je to zapravo onda karizmatska obnova? Što ona obnavlja? Pa karizmatska obnova zapravo obnavlja ono što je u crkvi već dugo, od uvijek je, od samih početaka crkve. Ona obnavlja zapravo sakramente, pristup sakramentima, pristup svemu što susrećemo u crkvi. Znači, na jedan novi način ljudi pristupaju svim, da tako kažem, svetinjama. Isto tako karizmatici nastoje biti u zajednici svoje župskoj ili tamo gdje djeluju u crkvi aktivni. Znači, mole se u molitvenim zajednicama, ali isto tako se otvaraju apostolatu, znači prema obiteljima, prema mladima, prema ovisnicima.
zatim prema, ne znam, raznim drugim skupinama ljudi kojima je potrebna pomoć, starijima, bolesnima. Znači, važno je da karizmatska obnova donosi plodove, odnosno karizmatici da donose plodove, da nisu samo zatvoreni u svojim molitvenim zajednicama i sad se oni tamo mole Duh Sveti i nadahnjuje, nego da zaista znači, članovi karizmatske obnove budu plodonosni tamo gdje jesu, u župskoj zajednici. Što ste mislili pod novim pristupom? Pa jedan novi, znači jedno osvježenje. Te sve stvari već postoje u crkvi. Znači, trebali bi zapravo oživjeti karizme. Kako ih karizme osvježite? Kako se i što osvježi, na primjerice? Pa evo da na novi način znači se pristupa svim tim stvarima koje su inače već na neki način radili vjernici, samo sada na jedan svjež način. Znači na jedan, i to je dobro recimo što tu osoba koja je recimo u karizmatskoj obnovi i djeluje na takav način u crkvi, nalazi tu jednu puninu. Znači daje se osobama na neki način zdrava hrana i onda oni nemaju potrebu ići u ne znam razne sekte, po nekakva duhovna iskustva, ono, jer već u svojoj crkvi na jedan novi način mogu znači biti slobodni, iskazivati svoje štovanje prema Bogu, ako treba plesati, ako treba bilo što drugo, otvoreni biti karizmama raznim koje možda nekada izgledaju neobično, ali sva znači iskustva koja su na izgled onako malo neobična, imamo normalno, imaju karizmatici u svojoj crkvi i ne trebaju se toga sramiti, niti misliti da su u nečemu zakinuti, odnosno velim to na neki način i čuva ljude od nekakvih krivih ne znam, iskustava koja bi tražili možda na nekim drugim mjestima. To je za crkvu zapravo i jako dobro na taj način. Kada ste spominjali riječ obnova, kad je tko počeo obnavljati karizmu ovako u novije povijesti? Kada je to uopće krenulo? Karizmatska obnova je upravo proslavila 40 godina postojanja. Kao što znamo, drugi Vatikanski koncil završio 65. godine i tu su se dogodile zaista velike stvari za katoličku crkvu. Otvaranje prema drugim kršćanima, otvaranje za suradnju sa laicima, od liturgije, to su nevjerojatne promjene bile. Liturgija je bila na narodnom jeziku, oltar se okrenuo prema narodu i da ne nabrajam što se sve okrenulo po tom drugom Vatikanskom koncilu. A samo dvije godine nakon toga dogodila se karizmatska obnova kao jedan od pokreta unutar katoličke crkve. Ono što razlikuje karizmatsku obnovu od svih drugih pokreta je to da nema nekakvog formalnog osnivača, kao što ima možda desetak drugih pokreta. Karizmatska obnova stoji uz bok ostalim pokretima, ali svi oni koji su bili u početku kažu osnivač je Duh Sveti, mi nemamo zaista ništa s tim. Znači, Duh Sveti sam je dao samo dvije godine nakon koncila da se dogodi ta jedna, kao što moja supruga Kristina kaže, jedna novost, jedna živost, i to na mnogo mjesta u svijetu. To je nevjerojatno, zapravo se dogodila jedna velika eksplozija. Ja kažem, hipi pokret je nestao, ali karizmatski pokret koji se pojavio u isto vrijeme još uvijek je ovdje, ne samo da je ovdje, nego donosi zaista silne plodove i zapravo sve brojni i sve masovni. A po pitanju karizmatskih pokreta izvan katoličke crkve? Pa zapravo, puno ima pokreta karizmatskih izvan katoličke crkve u protestantskom svijetu. Možemo reći da je jako brojan pokret Faith, vjera u svijetu. Isto tako, znači, najveći je i najbrojniji pentekostalni pokret koji broji negdje oko 10 miliona ljudi u svijetu. I zapravo neke zajednice znači prelaze okvire malih zajednica i prerastaju u crkve. Poznata je u Koreji velika pentekostalna crkva koja je predvoditelj Yonggi Cho. Sama recimo njihova crkvena zgrada ima 10.000 mjesta, mole se po molitvenim ćelijama. Najbrže rastuća crkva sada u sadašnje vrijeme. Znači, puno tih drugih zajednica, isto tako protestantske zajednice, karizmatske niču u Latinskoj Americi, u Africi, u Indiji. Na mnogo mjesta možemo čitati danas da je zapravo karizmatski pokret zastupljen u mnogim kršćanskim grupama. Ja bih rekao i to da ono što je manje poznato, da nekakvi oblici tog na taj način karizmatizma ili karizmatske obnove ili pentekostalizma je bio još negdje tamo 18. i 19. stoljeću, što manje malo ljudi zna, u srcu carske Rusije tamo i Ukrajine još, znači u pravoslavlju nicale su takve stvari. I neke od tih zajednica preživjele su zapravo do današnjih dana. Tako da vidimo da zapravo posljednjih nekoliko stoljeća na sve strane svijeta događaju se u različitim crkvenim tradicijama, događaju se slične stvari. Tako je to bilo kroz povijest. Karizmatski pokret je danas nešto rašireniji u svijetu nego što je
to u Hrvatskoj. Ipak o njemu se snimaju filmovi, neki od njih i ovdje, Mati Crnogaća. Zaključci drugog Vatikanskog koncila između ostalog po prvi put spominju karizmatsku obnovu i karizmatski pokret. U početku je sve počivalo samo na teoriji, a nakon nekoliko godina zaživjela je i praksa. Sve je počelo u Americi 67. godine na dva sveučilišta, Notre Dame i Duquesne. Gdje su dvije grupe mladih ljudi, neovisno jedna od drugoj, počeli sa duhovnim vježbama i molitvu za izliv Duha Svetoga. I to se dogodilo kao iskustvo. Zaista silaska Duha Svetoga među njih. Oni su doživjeli jednu izvanrednu milost koja se od tada naziva krštenje u Duhu Svetom i izljev Duha Svetoga. I taj iskustvo se širilo nevjerojatnom brzinom. Kroz dvije godine većina zemalja svijeta, katoličkih zemalja svijeta su već to iskustvo imale. Tako da već 73. imamo na Gregorijani u Rimu prvu karizmatsku zajednicu. 73. također u Briselu kardinal Suens osniva ured Međunarodne službe katoličke karizmatske obnove, koji tamo djeluje sve do 84. kad se seli u Rim na adresu Palazzo della Cancelleria u Vatikanu i od tada do danas je tamo. Ispravno je upotrijebiti termin karizmatska obnova, a ne pokret, jer zahvaća sve kategorije ljudi. Dakle, ne odnosi se isključivo na crkvene velikodostojnike, već u njega mogu biti uključeni i obični vjernici, laici. U Hrvatskoj se situacija oko karizmatske obnove nije puno razlikovala od trenda u svijetu. Pa, relativno brzo je karizmatski pokret ili karizmatska obnova došla u Hrvatsku preko svećenika koji su studirali u Rimu ili koji su služili u nekim drugim dijelovima svijeta, preko laika koji su bili uključeni u obnovu, oni bi se vraćali doma, donosili to iskustvo. Formirale su se prve molitvene zajednice karizmatskog tipa, molitvene grupe. Pozivali su se i neki značajni tada karizmatici, svećenici koji su dolazili u Hrvatskoj i održali prve seminare. Tako već 70 godina imamo oduševljenje za karizmatski pokret. Tako vidimo neke naše svećenike, poput Josipa Marcelića, Božidara Medvida, kao voditelje prisutne na susretima s papom. Na filmu se vidi 1985. godine u Vatikanskim vrtovima, gdje papa Ivan Pavao II. Prima 700 voditelja iz svih dijelova svijeta, karizmatskih voditelja, i na tom filmu se vidi njih dvojica. Tako da danas u Hrvatskoj ima najrazličitih vrsta ljudi koje možemo smatrati karizmaticima, iako i karizmatska obnova predviđena za sve strukture, za sve ljude, ona nema čvrstu organizaciju, čvrstu strukturu, nema članstvo, nema voditelja. Znači, to je nešto spontano djelo Duha Svetoga. Nakon 4 desetljeća djelovanja karizmatske obnove, danas se može realno sagledati što je taj fenomen donio katoličkoj crkvi. Znači, to je jedan trenutak u životu vjernika kad doživi osobni susret sa živim Isusom Kristom i sa Duhom Svetim i od kojeg on počinje intenzivno živjeti svoju vjeru. To je znači prilika da se postigne određeni hod s Bogom i određena posvećenost rastu u zrelosti kršćanske vjere koju neki iskoriste dobro, a nažalost neki ne. Katolički karizmatski pokret ili karizmatska obnova samo jedno od načina izražava vjere u katoličkoj crkvi, jedno od bogatstva koje katolička crkva ima, ali svakako je iskustvo koje je možda ovako rubno zbog svojih manifestacija Duha Svetoga gdje se očituju te karizme i zbog toga se mnogo o tome govori, postoji mnogo nepoznanica, došlo je do povezanosti različitih zemalja s različitim iskustvima, postoji to vrhovno koordinacijsko tijelo u Vatikanu, znači ICRIS, koji skuplja sve te informacije s terena i onda dovodi se do toga da se pozitivna iskustva proširuju, negativna se na njih se ukazuje. ICRS je kratica koja znači Međunarodna služba katoličke karizmatske obnove. To je jedno vrhovno koordinacijsko tijelo katoličke crkve sa sjedištem u Vatikanu koje se bavi koordinacijom, savjetovanjem, uslugama čitavoj karizmatskoj obnovi u čitavom svijetu. Kao svojevrsnu potvrdu crkvenog prihvaćanja karizmatske obnove, napravljen je polusatni film koji kronološki prati sva važnija zbivanja povezana s ovim fenomenom. Pa film smo napravili prvenstveno da predstavimo katoličku karizmatsku obnovu ili katolički karizmatski pokret, da ljudi u crkvi shvate i saznaju da je to jedan od 60 priznatih pokreta u katoličkoj crkvi. Još ima 60-ak pokreta koji su na promatranju. Znači, da se vidi da crkva podržava taj pokret, da pape podržava taj pokret. Imamo izjave papa
od Pavla VI do Ivana Pavla II, za njih Benedikt, koji govore o katoličkoj karizmatskoj obnovi. Imamo neke interesantne detalje, filmove stare koji, recimo, susjet u Bazilici Svetog Petra 1975. sa Pavlom VI, kad se pljeskalo u katedrali, kad se molilo drugim jezicima, što je tada bila strašna novost u katoličkoj crkvi, mnogi su to tada prepričavali, pa je to vrlo interesantno vidjeti na tom filmu. Imamo izjavu Ivana Pavla II, njegovi čak nekoliko izjava o karizmatskoj obnovi, njegovo mišljenje o svemu tome, što su svakako potrebe našoj obnovi, ali i određeno uputstvo koje treba slijediti. Znači, karizmatski pokret donio je neke novosti koje su za obične vjernike velika nepoznanica, kao što su karizme. Jedna od najčešćih karizme karizmatskog pokreta je dar jezika. Tu su darovi proroštva, darovi izlječenja, čudesa i ostale stvari koje su za normalne vjernike velika nepoznanica i koje ne znamo puno o tome. Tako da mnogi smatraju da to nije nešto što je katoličko, nego što pripada nekakvim drugim kršćanskim denominacijama. Pa da bi izbjegli te nesuglasice, da bi uvjerili ljude da se zaista radi o katoličkoj duhovnosti, koja što katolička crkva podržava, naša je bila ideja da napravimo taj film i da jasno dokažemo ne samo laicima, nego i mnogim svećenicima koji su skeptici da mogu imati povjerenja da ako se toj obnovi pristupi na jedan pravilan način, da može donijeti određene lijepe plodove za crkvu. Da quando nel 1972 venni in contatto col rinnovamento, godine 1972. dospio sam u kontakt s karizmatskom obnovom i tada sam tiho obnovio sakrament krštenja, te sam u svome životu i svećeničkom radu primijetio velike promjene. Sve je počelo s velikom radošću koju mi je pružao moj svećenički rad. Imao sam nevjerojatno suosjećanje za vjernike. Isus je postao središte moga života. Sve što mi je bilo prije važno, sada je došlo na drugo ili treće mjesto. Doista mi je bila važna samo jedna stvar, odnosno Isus. Essere nel rinnovamento carismatico da più di 25 anni ha cambiato in modo straordinario. Kada sam se prije više od 25 godina posvetio karizmatskoj obnovi, život mi se iz temelja promijenio. Oduvijek sam volio katoličku crkvu i uvijek sam prakticirao katoličku vjeru. Bio sam dobar vjernik. Dakle, govorim vam iz te perspektive. Ali kada sam se počeo baviti karizmatskom obnovom, nakon što sam obnovio sakrament krštenja, otkrio sam nešto dublje od onoga što sam prije osjećao. Postigao sam novu, dublju vezu s Isusom Kristom. Moj život poslovnog čovjeka tada se promijenio. Do tada sam stalno nekome nešto naređivao i očekivao da će on izvršavati moje naredbe. Potom sam otkrio da tu poslovnu praksu sada mogu primijeniti u službi Božjoj. Samo što više nisam htio ja naređivati, već sam iskoristio svoje misli, odluke i volju da zatražim od Gospodina da mi kaže što želi da ja radim. Za to mi trebaju talenti i sposobnosti koje mi je Bog dao, kako bih i druge vodio u takvu vezu s Isusom. Ono čime se uglavnom bavimo na rubu znanosti su svakakva vrsta čuda. Toga u karizmatskim pokretima, to su karizmatskom pokretu, ne nedostaje. O čem se tu radi, u kakvim uvjetno rečeno čudesima, o kakvih to 9 darova Duha Svetog i kako se oni manifestiraju? Pa prije svega treba reći da cilj karizmatske obnove nisu čudesa i nekakvi fenomeni i karizme same po sebi. Cilj karizmatskog pokreta je, kao što smo vidjeli u ovom prilogu prije, karizmatska obnova stoji uz bok drugim pokretima. Svi oni imaju jedan jedini cilj, a to je osobno posvećenje. Ili pojednostavljeno rečeno, za one koji nisu u crkvi, koji ne razumiju ovu terminologiju, biti toliko svet da možeš ući u kraljevstvo Božje. Znači, na putu posvećenja trebali bi biti otvoreni za karizme. I zaista je divno znati da kad radimo na izgradnji crkve, da nam puno toga stoji na raspolaganje, da to nisu samo naši prirodni talenti, nego da su to upravo ti darovi, te karizme koje Duh Sveti daje. Možemo govoriti o više karizmi. U Novom Zavjetu imamo nekoliko popisa karizmi, a nekako najsrpniji bi bio iz prve poslanice Korinčanima. Tamo se spominje 9 darova Duha Svetoga. Ukratko rečeno možemo reći da se radi o darovima riječi, darovima znanja i darovima sile. Svi oni dakle služe za izgradnju crkve. Većina katoličkih karizmatskih teologa danas slaže se u tome
da sve ove darove može imati svaka osoba koja je krštena, koja ima svetu potvrdu i koja je doživjela ono što je brat Lončar govorio u prilogu prije, a to je da je doživjela ono što mi nazivamo kao obnovi krštenje Duhom Svetim. Znači, to je kao jedan ulaz zapravo u jedno iskustvo karizmi. Znači, jedno početno inicijalno iskustvo nakon kojih bi zapravo svaka krštena i potvrđena osoba mogla imati ponekad u životu iskustvo nekih od ovih 9 darova Duha Svetoga. Možete nam brojati još neke od tih darova, nekima ćemo malo detaljnije spominjati, recimo dar sile. O čemu se tu u stvari radi? Kako to izgleda, da tako pitam? Dakle, to su sve darovi koji kada prvi puta slušamo o njima zvuče prilično egzotično. Pa kada recimo kažemo da su darovi riječi, dar jezika, dar tumačenja jezika, dar proroštva, onda vjerujem da mnogi koji nisu u crkvi mogu reći wow, pa o čemu se tu radi zapravo. Onda recimo dar nadnaravnog znanja, dar vjere, dar mudrosti ili recimo darovi sile, dar vjere, dar ozdravljenja, dar čudesa. Sve te stvari jesu na neki način egzotične. Međutim, kad malo živite u tom iskustvu, onda one postaju zapravo prilično obične na neki način i prisutne. I na neki način vidimo da bez njih zapravo ne možemo puno napraviti. Ja znam u šali reći da pokušati izgrađivati crkvu bez darova Duha Svetoga je kao otprilike igrati tenis bez loptice. To nema uopće smisla. To smo prilice neki ovako darovi koji bismo zapravo, koji nas iznali, jesu, možemo to tako reći, nekakva vrsta čuda, nešto se zbiva što je iznad običnog. Da, nešto se događa i te stvari se to mogu... To su običajne pojave na karizmatskom sustavu. Da li to znači da, ne znam sad, ljudi lebde iscijelju, razne stvari koje sad mi padaju na pamet, u nekima se možda pretjeruju, neka nisam. Što su to? Na karizmatskim susretima događaju se dvije stvari, a to su karizme i neki fenomeni. Postoje razlike između karizmi, znači fenomeni su jedna stvar, karizme su druga stvar. Dakle, nekakva podjela, onako klasična podjela bi bila da su fenomeni mistična iskustva za osobnu izgradnju, a da su karizme, opet se vraćamo na početak, ono što sam rekao već 2 puta, za izgradnju crkve. Znači, meni Duh Sveti može dati neki fenomen, neko mistično iskustvo i to je za moje rast u vjeri. A karizme nisu nešto što bih ja smio držati za sebe, to je nešto s čim ja trebam Bogu služiti i što treba doprinijeti rastu crkve. Znači, crkva bi trebala služenje, kad se ja služim sa darovima, crkva bi trebala rasti u vjeri, članovi crkve bi trebali biti ohrabreni u vjeri, trebali biti na neki način posvećeni, trebali biti napred u iskustvu Duha Svetoga. U kojoj kategoriji od tih spada dar jezika koji je možda barem medijski bio najslavniji, i ako nam možete opisati kako se on manifestira? Na koji način to i u kojim situacijama ljudi počnu govoriti jezicima koje ne znaju, ili su to možda stari jezici? O čemu se to u stvari radi? I kad je prepoznat fenomen uopće od javnosti? Da, dar jezika, o njemu se zapravo počelo dosta pričati 1960. godine. Čak i ljudi iz javnog života, mediji, primijetili su da su molitvenim zajednicama zvali, došli su tamo i vidjeli da se događaju ti neki usred molitve čudne riječi, čudni glasovi koje nisu razumijevali. Zapravo, dar jezika služi za osobnu izgradnju osobe. A što to jeste? Ti ljudi govore nekim jezicima koji su davno izumrli, nekim da, stranim jezicima? Sveti Pavao u Bibliji u poslanici spominje da su to anđelski jezici, neki, a neki su i postojeći jezici. Recimo, nekad se događa ta ksenoglasija, tako zvana, kada osoba govori na nekom jeziku koju druga osoba razumije, a nije učio živući jezik. Dogodilo se u jednom plemenu da je upao jedan čovjek u neko ljudožersko pleme i rekli su ti ćeš nastradati, gotovo je s tobom. Pokazali su mu da je klopa i on je počeo govoriti i 20 minuta je govorio. I onda su mu poslije dali do znanja da je on sve objasnio u tome. Znači, on je govorio taj urođenički jezik, a nikad ga nije učio. A koji su jezici ovako najrašireniji da se pojavlju kao dar jezika? Pa zapravo, baš taj anđeoski jezik koji se ne razumije, ali često ljudi dobiju hebrijski, latinski, čak se zna dogoditi na seminarima da osoba nikad nije čula francuski, a ne znam, propovjednik govori francuski jezik i ona ga razumije. Što kažu ti ljudi s kojih počne izlaziti neki drugi jezik odjednom kojeg nikad nisu znali? Kako se osjećaju i tako da. Da, što kažu poslije? Da li su svjesni dok izgovaraju? Evo, ja mogu reći za sebe. Iz svoga osobnog iskustva ja sam dobila taj dar Duha Svetoga 26.10.87. godine. I nisam dobila na nikakvom karizmatskom seminaru ili susretu, nego u snu.
Jednostavno, ukućani su me probudili i rekli su, čuli su već prizadar jezika, rekli su, Kristina, pa ti govoriš u jezicima. A koji ste jezik koristili? Pa nisu razumijevali, da. Sigurno je taj početni bio taj neki anđeoski jezik. Možda u početku više kao tepanje, poslije se razvije. Sad kad govorim u jezicima, čujem da su neki posluh onako glasovi, ne znam, hebrejskog jezika, ovog onog jezika. I to se mijenja kroz vrijeme. Ali velim, često ga zapravo molim kad sam sama ili kad mi neko kaže, ne znam, nazove me i kaže moli za mene, a ja ne znam što bi možda trebalo moliti. Znači, to je molitva i zastupnička molitva za druge osobe. Ako se ona koristi u zajednici vjernika, znači sad na jednom karizmanskom susretu, i to i Sveti Pavao preporuča, da onda u 100% je tumačenje jezika. Je li bilo pokušaja znanstvenih tumačenja pojave dara jezika? S obzirom da su Sveto Mediji toga uhvatili u Americi 60-ih, sigurno su testirali uzdužno publiku. Je, pa promatrali su, možda Dražine, o znanstvenom, možda ti možeš više reći kako su znanstvenici to gledali na susretima. Pa, da li je... Svakako da je bilo. Tu i tamo su našli neke živuće jezike. Međutim, po slogovima kako se izgovaraju, znanstvenici su zaključili da se definitivno radi o jeziku. Ja bih mogao reći da je to jedan predivan dar koji možda da ne odemo previše u krivo. Mislim, naglasak stvarno treba staviti na to da je to jedan dar s kojim mi pomoću kojeg mi zapravo s Bogom komuniciramo. Dakle, to nije za ovo saobraćanje nekakvo između ljudi. Zapravo to je jedan... Kad ste u stranoj zemlji, recimo. Da, ne može, ne vrijedi. Ne vrijedi, možda, samo teče, možda samo ponekad ta priča upali. Međutim, to je nešto što se definitivno koristi u jednom stanju molitve. Znači, kad se u jednom molitvenom raspoloženju ne mora biti nikakav specijalan zanos, da pače možeš moliti u jeziku kad si najtužniji i kad je najteže. To se pravi kao spontana pojava. Spontana pojava. Međutim, ono kad ga dobiješ jedanput, onda znaš da je to to. Ja recimo kad sam dobio taj dar prije isto 22-3 godine, onda mi je to bilo jako čudno. Zanimljivo, čujete sebe kako govorite. Da, jasno, da. Bio sam na jednoj konferenciji koja se zvala Karizma 85, dakle stvarno je to bilo dosta davno, međutim taj čitavi događaj, bio sam klinac 17 godina, sam imao tome stvarno ono baš životno i karizmatski me usmjerilo. Došao sam na zovi slučajno vikend, taj nisam imao šta raditi, mislim da sam bio negdje treći ili četvrti srednje. Idemo tamo, jer evo nešto se događa. Šta je to Karizma, nisam baš puno znao. Znam samo da sam 3 mjeseca prije toga u jednoj crkvi kleknuo i rekao sam, Isuse, evo želim te zaista upoznat, budi moj spasitelj i gospodin. Već tad sam doživio neke promjene, zapravo velike promjene. Vidio sam da mi se život jako usmjerio, ali 3-4 mjeseca nakon toga kad sam bio na toj Karizmi i kad sam vidio da od 1000 ljudi koji su bili tamo, a meni je to bilo totalno egzotično, ko vjerujem i mnogim gledateljima koji nas gledaju danas, još uvijek je to ovako nepoznanica. 1000 ljudi je bilo tamo, mislim da ih je 990 dobilo dar jezika u prvih 2 sata susreta. To je morao biti popriličan žamor. Bio je jako veliki, jedan baš onako sveti žamor i ja sam dobio 2 ili 3 riječi. I toliko sam bio oduševljen da sam onda svojim prijateljima pričao o tome, ali onima koji su u vjeri za koje sam... Tu više ne možemo niti pričati o čudima, s obzirom da ovih 10 koji nisu dobili dar jezika, oni su pravo čudo. Da, oni su jako neobični, ali propovjednik je rekao ne idemo doma dok svi ne dobiju dar jezika. Ja sam mislio da ću i starijak dobiju 2 ili 3 dobar si, kad ono sasvim drugo nešto. U jednom razgovoru koji je prehodio u ovoj emisiji, kad sam također pitao kakvi su to još darovi, što bi to bio dar spoznaje, i ispričao sam zapravo priču iz vašeg vlastnog iskustva u kojoj su se dogodilo nekoliko njih, što je meni kao laiku bilo vrlo zanimljivo čuti, jer nisam nikad čuo da se takve stvari događaju. Pa na koji način se zapravo recimo u praktičnom životu u vašem iskustvu događaju takvi darovi po pitanju recimo problema koji u životu nastoji ili bolesti ili sličnog? Pa definitivno su karizme jako velika pomoć. Ono što sam već rekao, ponovit ću i podcrtat ću, dakle, ne oslanjamo se služeći Bogu, ne oslanjamo se i služeći crkvi, ne oslanjamo se samo na svoje prirodne sposobnosti, nego se oslanjamo i na nadnaravne manifestacije Duha Svetoga, i to na temelju Isusove riječi koji je rekao, oni koji budu vjerovali, njih će pratiti sljedeći znakovi, isciljivaće ljude, podizaće ljude iz mrtvi, govorit će u drugim jezicima. Znači, nama je da napravimo korak, Duh Sveti ide iz nas. I kako to izgleda u praksi? Pa evo, možemo ispričati jedan konkretan primjer koji sam evo baš nedavno, bili smo u Njemačkoj, imali smo jedan seminar pa smo napravili jednu radionicu o karizmama i pitao sam sudionike, ajde sad mi recite, nakon što sam ispričao priču, koje sve karizme primjećujete u ovom slučaju? Zaista nije bila samo jedna, kao što ste rekli malo prije. Pa evo, ja neću nikoga sad imenovati, ali ovo je živa istina, živi primjer kako smo na neki način bili uključeni u djelovanje Duha Svetoga nakon jednog telefonskog poziva kada je osoba nazvala
Kristinu i mene i rekla da su ju liječnici uputili kući iz bolnice, da više ne mogu ništa napraviti. Dakle, prognozirali su da će nakon nekoliko dana umrijeti. I u tom trenutku ja ne mogu drugačije ništa drugo ne mogu reći nego da se na mene spustio zapravo nadnaravni dar vjere. Ja sam rekao Kristini, ostavit ćemo klince, baki, sjedaju u auto, idemo posjetiti tog čovjeka. Vozili smo 300 km, došli smo do njega i on je zaista bio u bolesničkoj postelji, čekao je zapravo smrt. Imao je nekoliko dijagnoza, liječnici mu nisu mogli pomoći. Supruga je svjedočila 3 sata i govorila, baš je onako bio jedan kao duhovni boj. A ja sam cijelo vrijeme molio u jezicima, evo da se sad vratimo na ovo iskustvo. Mislim da je to dosta ovako snažna molitva, kao što je rekla supruga, kao zastupnička molitva, jer u tom bolesniku su bili veliki otpori prema svemu što je vjersko, prema svemu što je sveto. A o kojim jezicima je riječ? Pa ja u tom trenutku nisam razmišljao o tome, samo sam znao da sam kroz molitvu u jezicima snažno povezan sa Duhom Svetim i znam da je Duh Sveti napravio proboj do te osobe. U jednom trenutku sam se ustao i pitao sam tu osobu da li ima šta protiv da stavim svoje ruke, da položim svoje ruke na nju i da učinim ono biblijsko iskustvo. Isus je rekao da ćemo na nemoćnike polagati ruke, da će im biti dobro, naravno u njegovo ime, ne u svoje vlastito ime. Bilo je dosta snažno iskustvo, moram priznati čak da sam se dosta tresao, čitav krevet se je tresao, znao sam da je Duh Sveti jako prisutan. I u jednom trenutku, znači, sam imao kao na ekranu, mogao sam pročitati u svom umu nešto što je vrlo neobično i što će se možda čak i ljudi koji su vjeri iznenadi da su takve stvari žive i da postoje. Bilo mi je jasno kao dan, kao da mi je neko ispisao sa flomasterom da se radi o duhu smrti. Iz Biblije vidimo da postoje duhovi koji su se očito specijalizirali, zli duhovi koji su se specijalizirali za neka područja, tako da je Isus izgonio duha bolesti, izgonio je gluhog i nijemog duha itd. Ja sam u svom duhu dobio napisano duh smrti. Uzeo sam sav autoritet koji imam u imenu Isusa Krista, rekao sam duše smrti, ja te vežem, ja te izbacujem van, ja zazivam blagoslov ozdravljenja na ovu osobu i u tom trenutku nije se dogodilo ništa vidljivo, nikakva manifestacija na njemu. Samo je on rekao, ovako je mahno, čak je i u nevjeri. Znači, nije se ništa dogodilo po njegovoj vjeri, više smo mi imali vjere. On je zaista bio slomljen od bolesti. Čak je mahnuo rukom i rekao, ma ništa od toga, čak i moj sin će umreti za 6 mjeseci jer ima takvu dijagnozu. I u tom trenutku opet sam nadnaravno nekako reagirao. Ja sam isto mahnuo rukom i rekao sam, ne, tvoj sin će živjeti. Evo da skratim priču, prošlo je 6 godina i jedan drugi su živi. Znači, iz tog primjera vidimo dar vjere, dar spoznaje, dar jezika i vjerojatno dar čudesa. Što na kraju svega kaže taj čovjek? Pa evo, mi potičemo ga i nazovemo ga često da pitamo kako i on dalje raste u vjeri, da li svjedoči ljudima o tome. Ja bih se još nadovezala ovo Krešimire kad si rekao za svakodnevni život. Recimo, kad se mi razbolimo neke bolesti ili djeca, normalno idemo uvijek i liječniku ako treba, ali prvo se molimo za ozdravljenje Bogu. I ako bi Dražen i ja slučajno zaboravili, djeca su ta, imamo dečke 10 i 11 godina, koje će prvo upozoriti i idemo se moliti. Vjerujemo da će nas Bog izliječiti. I naša djeca, evo hvala Bogu, 7-8 godina uopće, osim kod zubara, nisu bili u liječničkoj ordinaciji. A to je tako pravo da... čudo. Naime, fenomeni čudo, kao što smo bili vjerni, su pratili karizmatske obnove u suvremenom svijetu materializma, da citiramo rečenicu, jedno karizmatski pokret upotpunjuje nedostatak senzibiliteta prema božanskom. Pa zato neki obnovu u duhu smatraju jednom od najvažnijih pojava u modernom kršćanstvu. Đuljano Marinković. Karizmatska obnova označava crkveni pokret koji doprinosi duhovnoj obnovi unutar katoličke crkve. Javlja se 1967. u Sjevernoj Americi. Iako je određenih seminara bilo i ranije, karizmatski pokret u Hrvatskoj doživljava svoj uspon tek nakon pada Berlinskog zida i početka Domovinskog rata. Ako pogledamo kako je se crkva organizirala za vrijeme komunizma, mi ćemo primijetiti da je prema jednom kolektivitetu koji je dolazio od komunističkog načina oblikovanja života, se reagiralo tako da je crkva onda imala velike skupove, euharistijske kongrese, hodočašća vezana uz marijanske svetišta i marijanske pobožnosti. No u podnožju praktično se na jedan kolektivitet odgovaralo drugim kolektivitetom. U međuvremenu je svijet išao u jednom modernom razvoju u kojem pojedinac dolazi u prvi plan. Tako da je onda padom Berlinskog zida ili kod nas
proglašenjem neovisnosti i početkom rata se praktično dogodilo otvaranje na mnogo mjesta. No u Hrvatskoj se to dogodilo vezano uz početak rata i naravno uz početak velikih nevolja, bijede, izbjeglica, rata i naravno da je taj pokret onda privukao velikim dijelom ljude koji su imali poteškoće i tako da se stvorila jedna simbioza seminara i ljudi koji su imali velike potrebe među ljudskim odnosima ili u jednostavno svakodnevnom životu. U suvremenom okruženju materijalističke stvarnosti karizmatski pokret nudi nov život unutar crkve. On upotpunjava nedostatak senzibiliteta prema božanskome kroz vrijednosti koje se obnavljaju u okupljanjima zajednice. Upravo zato, obnova u duhu smatra se jednim od najvažnijih pojava u modernom kršćanstvu. Zato bi bilo važno da se karizmatski pokret vidi iz njegovog ključnog događaja. To se naziva krštenjem u duhu, što naravno obilježava jedan događaj koji dira osobni život i koji mi možemo razumjeti ukoliko ga usporedimo primjerice sa novozavjetnim izvještajem o Isusovu krštenju. Dakle, riječ je o snažnom iskustvu i to vrlo osobnom iskustvu susreta s Bogom u kojem pojedinac doživljava da je prihvaćen i da je ljubljen. Drugi moment je jedna velika potreba koja se otvara iznutra za Božjom riječi. Dakle, potreba za susretanjem, razumijevanjem i življenjem prema Bibliji, prema Božjoj riječi. I treći moment koji je također prisutan u Novom Zavjetu kod Isusova krštenja je izloženost velikim kušnjama. Dakle, vezanim uz svijet, uz odnose s drugim ljudima. Naravno da se pojavljuje potreba za bližim odnosom s Bogom, za bližim doživljajem sakramenata, za zajednicom, za susrete s ljudima koji isto misle, za otvaranje mogućnosti rada unutar manjih grupa, za malim dobrotama, kako bi se to moglo nazvati. I to su sve prednosti koje se pojavljuju u jednom svijetu u kojem se činilo da vjera izmiče, da postaje manje važna. To isto tako u katoličkoj crkvi mi se čini dosta važan odgovor na alternativne religioznosti, na religioznost u kojem se gubi više manje biblijska razlika Boga i idola, u kojem se zbog potreba ljudske duše lako može ući u različite alternativne ponude, a karizmatski pokret je možda to u Hrvatskoj kao nitko do sada i nitko ranije po prvi put otkrio koliko je duboka ljudska potreba za Bogom, za transcendentnim i koliko postoji velikog neznanja i nesnalaženja u tom području. Obnova u duhu snažno ustrajava na tradicionalnim vrijednostima vjere u jednog Boga. Dodatno se produbljuje individualna spoznaja Duha Svetoga. Karizmatski susret označava vrijeme zajedništva provedenog u molitvi. Susret počinje s pjesmama u kojima se slavi Bog u svetu misu. Tijekom događaja ljudi doživljavaju osobno prosvjetljenje, slušaju se pouke i molitve za iscjeljenje. Razgovara se o dubokom osjećaju Gospodinove prisutnosti. Spominju se iscjeljenje u duhu, duši i na tijelu. Karizmatski pokret sa sobom je donio i nekoliko fenomena. Jedan od najpoznatijih svakako je molitva u jezicima. Riječ je o izricanju riječi koje osoba ne poznaje. Kroz dar molitve progovara Duh Sveti. Nije riječ ni o kakvom živom jeziku, nije riječ o molitvi koja se može vratiti smisao, nego je riječ o zvučnom izričaju. Meni se čini da bi to trebalo staviti u jedan antropološki kontekst. To je jedna antropološka ljudska mogućnost izricanja i ona prvenstveno nije patološka i s druge strane postoje su tumačenja da bi to bilo kompenzacija za društveni neuspjeh, pa se onda preko takvog dara netko afirmira ponovno u manjoj grupi. Međutim, čini se da ozbiljna istraživanja pokazuju da je riječ o sasvim zdravom, naravnom fenomenu koji je izričaj jednog odnosa s Bogom. Riječ je naime o jednom odnosu s Bogom u kojem odnos prelazi iz racionalnoga, iz mišljenoga u jedan emotivni i izričajni. Ta molitva ima jedan određeni efekt, a on je sastoji u tome da svijest, dok netko moli u jezicima, se pretvori u promatrača. Promatra što se događa, ali se onda iznutra dogodi jedan snažna sabranost na prisutnost Božju. Drugi fenomen naziva se počinak u duhu. Prisutnost Duha Svetoga manifestira se kroz unutarnju smirenost. Tijekom molitve, svećenik polaže ruke na pojedinca koji iznenada pada na leđa. Božja milost donosi bujicu osjećaja i doslovno obara s nogu.
Riječ je dakle samo o jednoj psihosomatskoj reakciji na molitvu u kojoj se ne gubi svijest, u kojoj nije riječ o transu, u kojoj nije riječ o hipnozi, nego je riječ o jednom unutarnjem miru koji se događa unutar molitve. Prednosti takve molitve su da se u kratko vrijeme, u tih nekoliko sekundi ili kraće vrijeme koliko to traje, dogodi stanje mira ili jasnoća određenim poteškoćama koje netko ima u odnosu s Bogom, prema Bogu, a problemi se mogu pojaviti ukoliko bi netko samo tražio takav fenomen zbog njega samoga ili tražio ponavljanja očekujući da će se problemi riješiti izvana dolazeći samo na jednu takvu molitvu. I naravno da je iznimno važno u kakvoj atmosferi se događa, koje se učinci tom prepisuju, kako ga se tumači. Meni se čini ako se to stavi u kontekst vjere, u kontekst povjerenja Boga, da onda taj fenomen gubi jednu takvu spektakularnost i dobiva svoje mjesto koje može biti jedan određeni izričaj odnosa, intenzivnijeg odnosa s Bogom. Molitva u zajednici donosi mnoge odgovore i produbljuje odnos s Bogom. Potrebna je daljnja edukacija i promocija koja bi omogućila bolju organizaciju karizmatskih susreta u Hrvatskoj. Mene se čini da to unutar karizmatskog pokreta u Hrvatskoj nije riješeno na razini zemlje, na nacionalnoj razini, tako da je to velikim dijelom prepušteno volji pojedinih župnika ili inicijativi laika koji onda, ukoliko ne naiđu na otvorena vrata ili na otvoreno uho, sami se organiziraju. Tu ostaje mnogo posla koje bi se trebalo i koje bi se mogao učiniti. U svakom slučaju, učinci jednog sudjelovanja u molitvenoj zajednici su, meni se čini, veliki i važni. Ukoliko se pronađe ispravan odnos vremenski, tjedni susreti s ljudima, oni mogu imati jednog velikog učinka na svakodnevni život. To znači da se u jednom određenom, uglavnom tjednom ritmu, ljudi sastaju, zajedno mole, otvaraju se jedni prema drugima, otvaraju se zajedno prema Bogu, prelazi se barijera straha molitve, dolazi se do mogućnosti da netko unese svoje poteškoće u molitvu i naravno dolazi do mogućnosti da se ono što se u karizmatskim zajednicama naziva darovima duha zaživi, da dobije jednu svoju zbilju u jednoj preglednoj cjelini. Eto, s obzirom da nas po svijetu hoda poprilično velik broj ljudi koji propovijedaju vjeru na ovaj ili onaj način, nisu rijetka, naravno, vrlo neobične čude i fenomeni koji čak su i pretjerani za ispričat ponekad. Događa li se da ti ljudi koji odjednom dobe takve nekakve darove, da iscijelju, da podižu ljude iz mrtvih, da se bilo što događa što je izvan običajnog, osjeti to kao nekakav malo onako dar, glađenje svog ega, da možda zaboravi na izvor toga? Kako se zapravo ljudi nose sa nečim što svi imaju oni u sebi, a to je određeni ego, sad kad neko može mijenjati stvari, pretpostavljam da se drugačije osjeća. Ja mislim da problem ega nije zapravo problem. Ako je to na neki način, ne znam, htio bih reći, karizmatici neki jesu jake osobnosti. To ne bi trebao biti, taj vid ega ne bi trebao biti problem. Problem je, međutim, kada ti karizmatici ostanu usamljeni, kada je njihova uvijek zadnja, kada uvijek sve najbolje misle, kada uvijek sve najbolje znaju, a najveći problem nastupa onda kada se udalje od onog izvora gdje su zapravo primili te karizme, gdje su primili te darove. Tako da definitivno ima zastranjenja, o tome treba govoriti, na to treba upozoravati. Poznat je slučaj, recimo, u Katoličkoj crkvi nadbiskupa Milinga koji je izašao iz crkve pa se vratio pa je opet negdje izvan punopravnog članstva u crkvi, odnosno nije u potpunom zajedništvu sa Katoličkom crkvom, jer je opet napravio neke stvari. A što izvorio nekakva čuda? Dakle, nadbiskup Milingo je osoba koja iza sebe ima veliki broj iscjeljenja i oslobađanja. Dakle, kao egzorcist je djelovao, je zaista bio vrlo uspješan na tom polju. Međutim, kada je prvi put doživio pad, onda je bio godinu dana u jednom samostanu na jednoj vrsti posjećenja, pokore i tako dalje. I onda ga je novinar pitao, pa što vam je bilo, što vam se dogodilo? On je rekao, prestao sam molit
i počeo sam uživati u slavi koja mi ne pripada. Aha. Dakle, to je jedan problem, ili recimo postoje drugi ekstremi. Znači, krepost je nešto što ide između dva ekstreme, to ono za čim trebamo težiti. Imamo slučaj, recimo, na početku 20. stoljeća anglikanski svećenik Aleksandar Dovi, koji je u jednom trenutku rekao, pa meni ne treba mi spavanje, pa je prolupao nakon toga. Aha. Dobro, za kratko još da jednom definiramo razlog među fenomena i karizmi. Evo, vidjeli smo neke fenomene gdje ljudi počivanje u duhu karakteristično je da je fenomen, da nije karizma, i kod njega se događa to da se fizičke funkcije zapravo povlače i velika je duhovna aktivnost u tom trenutku. I jednostavno ja bi to nazvala da nam Bog zapravo kroz to počivanje daje jedan instant remont, fast food u vrijeme današnjeg brzog života. U kratkom vremenu zapravo se dogodi da nas Bog iscijeli, da nam Bog... Možemo reći preprogramira. E, baš tako. Dobro, u svakom slučaju bilo ovo sve za večeras. Sveti Duh i beskonačne emisije nisu, što naravno i bolje, jer sve mora imati svoj kraj, tako da se može onda otvoriti prostor za novo. Otpočinite u miru, to jest laku noć.